Pa da, u jednom zanimljivom našem znanstvenom i gospodarskom projektu u čijem je središtu biljka Brnistra. U nas je poznata još i kao žuka. Latinski joj je naziv Sparcium junceum. Naša je Brnistra u svijetu poznata kao španjolska Brnistra i kao takva rasprostranila se i po Južnoj Americi. Inače, biljka Brnistra nastanjuje prirodno mediteransko područje Južne Europe, jugozapadne Azije i sjeverozapadne Afrike. Biljka prekrasnih, žutih, zavodljivih raste u Dalmaciji. Poznata je odavno, ali tek odnedavno postala i zanimljiva znanstvenicima s Tekstilno-tehnološkog fakulteta u Zagrebu. U prošlosti su Grci, Rimljani i Kartežani koristili brnistru kao materijal za izradu užadi, mreža, torba, pa čak i jedara. U našoj tradiciji brnistra se koristila i za izradu pokrivača, slamarica, tepiha i cipela. Krajem 19. stoljeća ta je proizvodnja postepeno nestajala. Srećom pokrenut je projekt revitalizacija tekstilne proizvodnje materijala iz brnistre. Brnistra je grmolika biljka i pripada porodici leguminoze, mahunarki. Za nju su karakteristični intenzivno žuti cvjetovi. To je biljka za sve i svašta. Mi smo na ovom projektu pokušali dobiti vlakna slične kvalitete kao što su lanena vlakna i publicirali smo jedan rad u jednom poznatom časopisu gdje smo dokazali sličnost svojstava brnistrinih i lanenih vlakana i time zaključili kako bi brnistra stvarno bila povoljna sirovina za izradu tkanina u današnje vrijeme. U novije vrijeme dolazi do ponovnog buđenja brnistre jer znanstvenici pronalaze neka nova uporabna svojstva ove svestrane biljke. Trenutačno se koristi u industriji papira i u kozmetičke svrhe. Naime, od nje se može dobiti eterično ulje, a cvjetovi intenzivnog mirisa nalaze svoje mjesto i u parfemskoj industriji. Žuti pigment koristi se u slikarstvu. Ipak, najveća primjena brnistre je u tekstilnoj industriji. Prije 2 godine, u 8. mjesecu, smo sa udrugom Porart iz Pirovca i udrugom Perlice iz Vodica smo organizirali jednu radionicu tradicionalnog branja brnistre i obrade brnistre na način kako su to radili naši stari. Ta brnistra se mora rezati sa sjekiricama na određene duljine i onda se slaže u snopiće koji se zatim namaču u moru i to namakanje traje oko 40 dana. I nakon toga obitelji vade te snopiće iz mora i svaki snopić je obilježen sa kamenom ili nečim što je prepoznatljivo obitelji. I onda dolazi do trljanja tih stabljika brnistre koji se trljaju u moru na hrapavom kamenu i na taj način se izvlače vlakna. Modificiranjem tradicionalnog načina izdvajanja vlakana iz brnistre nastoji se postići kraće vrijeme obrade te kvalitetniji proizvod. Također je važno zadovoljiti i ekološke kriterije zbog otpadnih voda. Pasterizacija putem mikrovalova, jer nam je cilj doći do vlakana ipak kraćim, modernijim načinom, jer je zapravo osnovni problem upravo u dobivanju samih vlakana, koji za sobom vuče i nepovoljni ekološki učinak. Jedna obična biljka spojila je umjetnike i znanstvenike. Napravljen je i logotip, pa je došlo vrijeme da proizvode od brnistre ponudimo tržištu. Dugoročni cilj ovog projekta bio je revitalizirati proizvodnju brnistre u Hrvatskoj. To se ne može napraviti u okviru industrijske proizvodnje, nego u okviru malih obrta. Naš cilj je zapravo bio popularizacijom ovaj cijelog postupka dobivanja od vlakna do tkanine zainteresirati zapravo male obitelji da u područjima posebne državne skrbi, gdje bi možda bilo najviše interesa, se pokuša u okviru jedne kućne radinosti pokrenuti takva proizvodnja, jer prema našoj kalkulaciji dovoljno je u principu ne velikim sredstvima od 38 tisuća kuna koje obuhvaćaju kompletno, dakle, sve što je potrebno da bi se od samog vlakna došlo do tekstilnog materijala. Ovo je dobar primjer jačanja suradnje akademske zajednice i gospodarstva. Tekstilna industrija trebala bi slijediti svjetske trendove izrade autohtonih proizvoda. Ovaj projekt početak je tog trenda. Sva sreća da biljku za utrku ima.